Kada se pogleda 12 mjeseci unazad, učinjenim u Đakovu su zadovoljni. Više radnih mjesta, bolje su plaće, više djece u gradskim vrtićima, više ljudi i u sustavu socijalne skrbi. Općenito možemo zaključiti da nekako društvena kohezija povećava se. To je ono čemu zapravo stremimo, da kao društvo idemo naprijed, da budemo složniji i da grabimo prema razvijenima. Na tom putu se namjerava raditi i dalje. Izgradnja 3 dječja vrtića gdje će zapravo se do iduće godine riješiti problem mnogih naših sugrađana, gdje će se ljudi praktički osloboditi svoje vrijeme za radno vrijeme, a gdje će djeca imati primjerenu razinu predškolskog odgoja i obrazovanja. Opet kažem, nije to sam grad Đakovo, uključeno u to u suradnji smo i sa resornim ministarstvom i stvarno ogromni se napori u tom smjeru čine kako bi sva djeca na području grada Đakova imala primjerenu razinu predškolskog odgoja i obrazovanja. Ne zaboravlja se pritom niti na starije sugrađane. Možemo se pohvaliti i sa projektom Zaželi. Opet 260 korisnika što se tiče samog grada Đakova dobit će primjerenu razinu skrbi. No ono što uvijek govorim, nije tu samo grad Đakovo, još i nekoliko udruga iz grada uspješno su se uključile u taj projekt gdje zapravo preko 350 korisnika iz Đakova imat će svaki dan nekoga u svojoj kući, imat će s kime popiti kavu i svaki mjesec će primiti one pakete. Đakovo slavi 785. rođendan. Prisjetilo se postignutog unazad godinu dana na svečanosti obilježavanja Dana grada, a predstavljeni su ovom prilikom i novi značajni projekti na kojima će se raditi u bližoj budućnosti. Đakovo kao srce Slavonije, kao grad u Osječko-baranjskoj županiji u ovom dijelu Hrvatske sigurno ima svoje mjesto kada je u pitanju i razvoj i sve ono što ide uz to, no politika koju želimo artikulirati kao zastupnici s područja Slavonije, Baranje i Srijema je uperena upravo ka tome. Da Slavonija, Baranja i Srijem budu ono što su bili do 90. godina potent Republike Hrvatske. Grad Đakovo, drugi po veličini u Osječko-baranjskoj županiji, vrlo značajan, vrlo, vrlo jako sjedište i središte koje, moramo priznati, uz grad Osijek je najveći pokretač i gospodarskog i kulturnog i svakog drugog života u Osječko-baranjskoj županiji, isto tako na ovom dijelu Hrvatske, odnosno na istoku Slavonije. Tijekom svečane akademije zaslužnim Đakovčanima dodijeljene su nagrade i priznanja. Godišnja pojedinačna nagrada pripala je Svjetlani Paljušević za 50 godina glazbenog djelovanja u Đakovu. Drago mi je i veselim se što sam dobila nagradu grada Đakova. Drago mi je što su prepoznali taj rad i još više jer sam ja ipak sa sigurnošću mogu reći da sam taj svoj talenat dala za građane grada Đakova. Godišnja nagrada za skupine pripala je Fotoklubu Đakovo, a dodijeljene su i povelje zahvalnosti pojedincima i skupinama za aktivan rad. Na samom početku obilježavanja Dana grada, polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod središnjeg križa na gradskom groblju, prisjetilo se i onih koji su dali svoje živote u obrani Republike Hrvatske.